Drage dame i gospodo, želimo vam jednu toplu ugodnu. Da, ja sam siguran da uspjeh koji smo mi ostvarili tu u gradu Split ne bi se mogu desiti bez podršku i pomoć grada Splita od prvog dana i županije. Predavanje je jedan skup gradove iz cijelog Europe, gdje su me pozvali da predstavim i prenosim znanje koje su mi vlade i Ministarstvo turizam i HTZ-a. To je omogućilo da ovaj festival stvarno se može postaviti i organizirati na najviši nivou, na svjetski nivou. I ono što je stvarno lijepo vidjeti Poljud u jednom drugom okruženju, u jednom drugom svjetlu i ta najljepša pozornica na svijetu. U Lovnici, evo, ja vas srdačno pozdravljam, u ime turističke zajednice grada Splita. Slike sa Ultre koje idu preko društvenih mreža u tako reći sve zemlje svijeta. I ne samo sa uvodno pitanje mi zapravo daje potvrdu one moje prve misli koje sam htio podijeliti o alati i kao element za planiranje budućih aktivnosti. Mi u gradu Splitu smo itekako svjesni pozitivnih, ali i negativnih efekata ovog velikog značajnog rasta turizma.